krenule i osvećenjem skupa, što je učinio vladika Slavonski Lukijan, počela je skupština u Okučanima. Zasjedanju prisustvuju predsjednik Republike Goran Hadžić, članovi vlade i brojni gosti, među kojima dr. Nikola Koljević, član predsjedništva Republike Srpske. Najprije se raspravljalo o izvještaju delegacije Republike Srpske Krajine o pregovorima u Ženevi i Njujorku, odnosno ponuđenom dogovoru o primjeni rezolucije 802 Savjeta bezbjednosti. Podsjetimo da su u tim pregovorima učestvovali Goran Hadžić i ministar vanjskih poslova Slobodan Jarčević, koji je stavio svoj potpis na dogovor da će se hrvatske snage povući iz okupiranih područja Republike Srpske Krajine, ali da Srbi neće na tom području uspostavljati svoju vlast, već bi to bila mjesta pod isključivom kontrolom UNPROFOR-a. Jarčević je svoj potpis dao uslovno do odluke o tome Republičke skupštine. On je to obrazložio neviđenim pritiskom kome je bila izložena delegacija Republike Srpske Krajine. Nakon toga otvorena je rasprava iz koje je bilo jasno da Skupština neće dati svoju saglasnost na taj dogovor. Svi diskutanti isticali su da je Hrvatska agresor, ali da to međunarodna zajednica toleriše i stalno nastoji uvući Krajinu pod šahovnicu. A onda se za riječ javio dr. Nikola Koljević da bi, kako reče, olakšao zajedničke muke. On je svojim nastupom i najavio ono što je sigurno najvažnije sa Skupštine u Okučanima, skoro ujedinjenje Republike Srpske i Republike Srpske Krajine. Koljević je predložio da se to pitanje ostavi za prvu zajedničku sjednicu Skupština Republike Srpske i Republike Srpske Krajine, koja će se najvjerovatnije održati već u subotu. Tada će se ujedno i dogovoriti jedinstven nastup prema Ujedinjenim nacijama i njenim rezolucijama. Prijedlog je jednoglasno prihvaćen. Potom se prišlo raspravi o formiranju zajedničke skupštine, odnosno buduće jedinstvene države. Suvišno bi bilo isticati sve razloge koji su Srbe opredijelili za takav korak. To je jednostavno imperativ vremena da bi se srpski narod lakše odbranio od svih nepravdi kreatora novog svjetskog poretka. Potom je predsjednik Skupštine Mile Paspalj dao prijedlog na glasanje. Ko je za donošenje odluke o osnivanju zajedničke skupštine Republike Srpske i Republike Srpske Krajine?